Ovih dana na kontinentu je oblačno i tmurno, no mi smo pronašli način kako razvedriti naš dan. Stigli smo u Muzej čokolade Zagreb. Ja davno sam pročitao intervju jednog čokolatijera iz baltičkih zemalja koji je rekao da je super biti u čokoladnoj industriji jer u čokoladnoj industriji su svi ljudi pozitivni, kao pčelari. Svi u biti to radi iz neke ljubavi. Ako pogledate većinu čokolatijera u Hrvatskoj, svi su imali nekakve karijere druge prije toga i u jednom trenutku su otkrili to kao ljubav i počeli se baviti time bez nekog velikog financijskog napretka. Nažalost, ni nama ovo nije rudnik zlata, ali je jako pozitivan osjećaj kada dobite pozitivan feedback od ljudi koji su došli, koji su vidjeli, koji su uživali, koji su stvarno izašli obogaćeni odavde. A cijela ideja je došla od toga što smo se na jednom obiteljskom posjetu našli razočarani time što smo vidjeli u jednom drugom muzeju čokolade i došli u raspravi kako bi izgledao savršen muzej čokolade, smo došli do ovoga što danas možete ovdje vidjeti. Ono što je nama bilo najbitnije je da budemo stvarno muzej, ne samo nekakav zabavni park, i da s druge strane ponudimo i jednu integriranu priču koja prati posjetitelja od početka do kraja. Znači, da nemate samo eksponat tu, eksponat tamo, ili da imate priliku za fotografiranje, ili da kušate nekakvu manje kvalitetnu čokoladu u velikim količinama, nego da u svakom trenutku ste u jednom dijelu priče, od prvog zrna kakaovca kojeg su mljeli indijanski narodi Srednje Amerike, koje onda možete i sami pokušati samljeti, sami pokušati pojest, čuti zvukove i vidjeti eksponata iz tog vremena, pa do trenutka kako se čokolada konzumirala na francuskom dvoru ili za vrijeme industrijske revolucije u Europi, pa do današnjice kada dolaze i nove vrste čokolade, poput rubi čokolade. Mi to sve skupa volimo svesti pod neki leitmotiv feel good edutainment. Nama je cilj da kada posjetitelj dođe da svakako nešto nauči, da se dok to uči da bude zabavljen i da kada izađe van da je bolje raspoložen nego kad je ušao. Nas je posjet svakako razveselio, ali spremno smo poslušali Domagoja i odlučili naučiti nešto o povijesti čokolade. Da, čokolada je 97% vremena svog postojanja bila napitak. Tek 1847. godine se u Engleskoj od proizvođača koji danas više ne postoji, Fry's, proizvodi prva tabla čokolade, koja tada čak i nije bila toliko popularna. Osim što je bila isključivo tekući napitak, je čokolada bio i proizvod za odrasle. Znači, nisu ga konzumirala djeca. Na dvorovima u 17. i 18. stoljeću, europskim dvorovima, se primjerice konzumirala kao što bi se danas konzumirao pjenušac ili šampanjac. Znači, u trenucima nekakvog slavlja, kada bi se našli odrasli, pripisivalo im se neka svojstva afrodizijaka. Tek u 19. stoljeću se čokolada kroz industrijsku revoluciju počinje popularizirati, dolazi do naroda, postaje dovoljno pristupna i cijenom i opće dostupnošću široj masi i onda se počinje marketingirati prema djeci. Međutim, ni tada to nije proizvod koji mi danas vidimo kada se čokolada prodaje djeci na način da se kaže to ovo je fino kušaj, nego se prodavalo roditeljima uz prodajni argument čokolada je vrlo kalorična i hranjiva, bolja je od mesa, imamo čak i oglas iz tog vremena koji to pokazuju, kvalitetnije od drugih prehrambenih proizvoda, dajte vašem djetetu jer će na taj način biti bolji sportaš, kvalitetnije će se razvijati, dobro je za razvoj i napredak vašeg djeteta. Sve ove povijesne detalje uskoro će, osim Zagrepčana i njihovih gostiju, moći otkrivati i građani Europe. Naime, emisija Fino i vino dobila je ekskluzivnu informaciju kako je ovaj muzej upravo uspješno završio proces razvoja franšiznog koncepta. Nama je cilj ovaj identičan koncept prilagođen odgovarajućem tržištu ponuditi na tržištu Europske unije. Vjerujemo da je interesantan, jedinstven je svakako kod nas od namještaja do boje zidova, do tekstova je sve autorsko djelo, sve jedinstveno, sve napravljeno po mjeri i tako kako smo mi vjerovali da je najbolje i nadamo se da ćemo to uspjeti pretočiti u nekim drugim zemljama i tamo oduševiti publiku.